Cink je metal tamno sive boje, a u pokusu ćemo koristiti cink u prahu. Sumpor je nemetal žute boje koji je uvijek u prahu. Kad se smjesa cinka i sumpora dotakne užarenom željeznom žicom, dolazi do kemijske promjene. Smjesa se zapali, a kao glavni produkt nastaje cinkov sulfid, Zn plus S, ZNS. Cinkov sulfid je kemijski spoj koji se po kemijskim i fizikalnim svojstvima razlikuje od svojstva prolaznih elemenata, cinka i sumpora. Tijekom reakcije nastaje malo sumporovog dioksida. To je zagušljiv plin koji nadražuje sluznice organa za disanje pa je potrebno provjetriti učionicu nakon pokusa.